Zdravo ekipa i dobrodošli u moj novi video. Otkako je Zaga trudna, stalno spava, a kad ne spava priča o bebama. Čak je počela gledati i videe za bebe, kao i slušati baby pjesmice. Zato sam je odlučio iznenaditi i ovdje imam kutiju prepunu mali beba, a u pitanju su klinci graškolinci. To su bebe koje spavaju u velikom grašku, sigurno ste već svi čuli za njih. A sad ih želim posakrivati u svom povrću. Prvog graškolinca sakriću ovdje na sam početak. Pa sjajno se uklapa, mislim da ga Zaga uopšte neće uspjeti naći. Da vidimo gdje bih mogao spustiti drugog, evo ovog ću staviti ovdje. A trećeg ću ukopati u zemlju. Stavit ću ga ovako i prevući zemlju preko njega. Evo nek viri samo njegov gornji dio. Ovog graškolinca spustit ću na sredinu. Pogledajte ko je došao pronaći graškolince. Mico, prestani se glupirati i skloni se odavde. I ostavi ga. Morat ću se ubrzati i sakriti ova dva preostala dok ih Mica nije pronašla. Pretposljednjeg ću spustiti ovdje, a posljednji će biti na kraju reda. Nadam se da ga Mica nije vidjela. A sad još samo da nazovem Zagu i da je obavijestim da dođe u povrće sa svojom korpicom. Pogledajte ko nam se pridružio. Taran, taran. Bravo ekipa. Zago, zašto si se obukla kao suncokret? Wow, to je najljepši kompliment koji sam dobila. Hvala Filipe. Reci mi šta danas beremo. Pa slobodno možeš skinuti svoj šešir, odnosno korpicu sa glave i potražiti iznenađenje u onom prvom redu povrća. Da to nisu maline. Blizu, ali nisu. Ja ću ti pomoći tako što ću govoriti toplo hladno. Hladno, hladno, toplije, toplije, toplije. Da vidimo da li će uspjeti. I... Filipe, to je graškolinac. Pretpostavljam da si ga htio sakriti u grašak, ali odlična ideja. Obožavam ove bebice, mogu li ga otvoriti? Ma sačekaj, malo treba da ih pronađeš jer sam ih sakrio jako puno. Stvarno, pa onda krećemo. Može. Evo još jednog. Obožavam svo voće i povrće, ali obožavam i ovakve povrćkice. Evo i trećeg. A evo, ugledala sam još jedan. Pa ovog nisi ni sakrio, nisi se ni potrudio. Da si se ti morala sakrivati od Mice, vidjela bi da je jako teško sakriti iznenađenje. Da, ekipa, Mica se ne odvaja od Filipa. Pa ima li ih još ili nema? Ima, potraži. Evo, pronašla sam ga. I Zaga već pola sata traži posljednjeg graškolinca. Pa ne mogu više, Filipe, pronašla sam pet, da ga nisi izgubio. Nisam, izgleda da ću ga ja morati pronaći. Da sam znao da ću ga sam morati iskopavati, ne bi ga ni zakopao. Evo ga. Pa sav je prašljav i prljav, kako da ga spustim u svoju korpicu? Pa zamisli da si iskopala krompir. Pa dobro, u pravu si, opraću ga, onda ću ga ubaciti. I svi moji klinci graškolinci nalaze se u ovoj korpici. Filipe, baš ti hvala, ovo je super iznenađenje. Nema na čemu, a ja od njih mogu napraviti magične pištolje. A, možeš ih i vratiti u korpicu. Dobro. Pa ne znam da li ste znali, već imam jednog klinca koji se zove Andrej i baš je presladak. On ima zelenu cucu, ima preslatku odjećicu, a pogledajte njegovu frizuru. A na ovoj predivnoj gliterastoj kutiji možemo vidjeti kakve još sve klince imamo. Ono što mi je najdraže je što svaki od njih ima svoje ime. Od djevojčica bi najviše voljela dobiti Moniku zato što ima baš sladak repić. Ili Saru, ona ima kikice. A jedna beba se zove Filip, ima istu frizuricu kao naš Andrej, samo što je njegova tamnija. Tako da si ona beba sa kutije zapravo ti. Ma nemoj, prestani me zezati dok ti nisam oduzeo tvoju korpicu. Nemoj, molim te, želim otvoriti prvog klinca graškolinca, a da bi bilo zanimljivije, sad ću ih promiješati. I biram ovog. Evo kako naš magični gigantski grašak izgleda. A pogledajte šta se krije ovdje. Postoje čak i rijetke bebe blizanci, pa baš bi voljela dobiti blizance. A u ovom grašku imamo čak 3 zrna graška, odnosno 3 kuglice. U njima se kriju iznenađenja, tako da ću ga sad otvoriti. I evo, već vidim prvo zrno graška. Sad ćemo ga izvući van. Taran, taran. Koliko preslatka kuglica, po njoj možemo vidjeti razne bebe, kao i njihove omiljene igračke. A sad ću izvući i preostala 2 zrna graška, a onda krećemo sa otvaranjem. I još jedan, ajde grašku, i evo je!
A sada vidimo šta se krije u prvoj kuglici. Da li je tu beba ili neki dodaci za nju. A baš mi se sviđa što je u zelenoj, mojoj omiljenoj boji. Da li ste spremni, ekipa? Taran, taran! Ovo je neka svjetlo plava zimska kapica. Da li to znači da će naša beba biti dječak? A tu je i roza zvečka sa mašnicom, tako da još uvijek ne znamo da li je beba dječak ili djevojčica. A ovdje imamo i bebeći rodni list, baš simpatično. Napisat ćemo ime naše bebe, datum rođenja i čija je beba. A sad da vidimo šta se nalazi u drugoj kuglici. Jedva čekam. 3, 4... Sad! Pa to je jedna preslatka crvena gegica, zatim roza cucla i plava bočica za bebu. A dobili smo i ovaj dodatak koji se stavlja na grašak. Tako da naš grašak može postati torbica u kojoj ćemo nositi sve ove kuglice. A sad ćemo konačno otvoriti i posljednje zrno graška da vidimo da li je naša beba dječak ili djevojčica. Šta vi mislite? Ja mislim da je dječak zbog kapice. Taran, taran! Ajde, bebo, okreni se, nemoj da se stidiš. O, koliko je slatka! Ipak mislim da je ovo dječkić. Na njegovom siperku piše da mu nekoliko puta trebamo stisnuti glavicu dok ne zadobije pravi oblik. Koliko je samo bucmasti sladak, a sad ćemo ovdje otkriti kako se zove. Da vidimo, ekipa, šta vi mislite? Pa to je Karlo. Samo što je ovdje u drugom odjelcu, a da vidimo šta za njega piše... Da ti kažem tiho najtiše, ovaj mali obožava slatkiše. Ako ga ulovi ljutnja teška, samo jedan slatkiš i eto na licu veselog smiješka. Pa on se trebao zvati Filip. Ma nemoj, nije ni trebalo da ti poklonim ove graškolince kad me zezaš. Ma daj, Filipe, želim izabrati idućeg. Ej, ja moram ući Karla, a nahraniti Andreja, imamo već previše beba. Naravno da se šalim, ekipa, bebica nikad ne može biti previše, voljela bih sakupiti sve. Evo kako izgleda Karlo u svojoj novoj odjećici, a sad ćemo mu staviti i kapu. Pozar nije presladak, a sad ćemo mu staviti i cucu. Mnogo volim bebe sa cucama, tako su mi najslađe, a u ruci će držati svoju omiljenu igračkicu. I Karlo i Andrej su se već sprijateljili, a evo daću im i bočicu. A dok se oni druže, ja ću otvoriti sljedećeg klinca graškoljinca. Sad već znamo da su prve dvije kuglice dodaci, a u posljednjoj je bebica. Da vidimo da li ćemo pomoću modnih dodataka bebe moći shvatiti da li je dječak ili djevojčica. E pa sad je sigurno djevojčica. Dobili smo preslatki rozi šeširčić i plavu zvečku. Ali da vidimo šta se nalazi ovdje. Trebalo bi da je tu odjelce za nju. I taran taran. Naša beba nosi svjetlo zelenu majčicu, žute cipelice i zelenu cucu. Izgleda da imamo istu omiljenu boju. A njena bočica je kao i šešir roze boje. A pogledajte koliko modnih dodataka za bebe ovdje imamo. A evo i njihovih omiljenih igračaka. Baš me zanima koju je bebi omiljena igračka zeleni jednorog. A sada izvučemo i posljednju kuglicu, odnosno zrno graška u kome se nalazi naša beba. Toliko sam nestrpljiva da je vidim. A vi, ekipa? I evo je! Pa ona ima plavu kosicu i kikice. Ovo bi mogla biti Jelena ili Sara. Koliko se sjećam iz kolekcije, samo te dvije djevojčice imaju kike na glavici. A uskoro ćemo otkriti. To će nam reći ovaj papirčić. Pa da, dobili smo Jelenu. A zanimljivost vezana za Jelenu je što voli sama pospremati svoje igračkice. A sad ću je obući i pridružiti njenoj ekipi. Jelena izgleda kao prava mala gospođica. Pridružili smo i ovu bebu njenoj ekipi, a da li ste primijetili da ona jedina ima plave oči? Koju bi ti bebicu volio dobiti? Igora! Pa i meni, on sladak. Pa da, on je ultra rijedak, ima svog blizanca. I napokon sam uspio napraviti nunčake i pretvoriti se u pravu ninđu. Dobro, prije nego što me raspališ, biram svoju iduću bebu. Sad bi voljela dobiti još jednu djevojčicu sa kikicama, a to je Sara. Da vidimo da li će mi uspjeti. Mada moram priznati da su mi dječkići bebe mnogo slatki. Čak mi nije ni toliko bitno koga ću dobiti zato što mi se svi sviđaju. Pa ekipa, dobila sam žute naočale. Izgledaju kao dva cvjetića i jedan minijaturni plavi siperak.
a na njemu se nalazi srculence. Moja beba će sigurno biti djevojčica. Da vidimo da li ću uspjeti dobiti neku haljinicu, zato što bi mnogo voljela da ona bude u haljinici. Ali ipak sam dobila žutu majčicu kao i ljubičaste cipelice. A evo i cuce i bočice moje bebe. A sad ćemo zaroniti u magični grašak i izvući bebu van. I posljednja kuglica je tu. Pa pogledajte ovu bebu, ona je crnkinja. Ova beba zove se Max i on je dječak. Piše da obožava igračke, a također vile i zmajeve. Pa ovo je neki maštoviti dječak. A to je ujedno prva beba u mojoj kolekciji koja ima zelene oči. Sad ćemo Maxu obući njegovu žutu majčicu. Obukla sam mu i cipelice, stavila si perak, a da vidimo kako mu stoje ove cool naočale. Pa ovo je definitivno najsmješnija i najslađa bebica do sad. Njega ćemo spustiti pored dječaka Andreja. Filipe, koja se tebi bebica najviše sviđa? Pa sve su mi jednako lijepe, ali najviše mi se sviđa ovaj vozić od Mahuna. Wow, kako si to napravio? Pa samo sam spojio njihove krajeve. Odlična ideja. A sad biraj sljedeću bebu. Da, ovaj put želim birati čak dvije bebice. Za sad imamo tri dječaka i samo jednu djevojčicu. Da vidimo koga ćemo idućeg dobiti. To će nam otkriti možda i ova prva kuglica. Mada je teško saznati po dodacima da li je beba dječak ili djevojčica, zato što oni vole sve boje. Da vidimo šta se ovdje krije. Pa ovo su najljepši dodaci za bebu do sad. Kapica sa pompomsićima i mala zelena bočica. Sad sam toliko nestrpljiva da vidimo dijelce ove bebe, a ono se krije u ovoj kuglici. Ko zna, možda i ono po sebi ima neke simpatične pompomsiće. Znate da obožavam pompomse. Taran taran! Pa ove bebe su potpuno nepredvidljive. Ovaj put dobili smo roze cipelice, plavu cucu i žutu majčicu. A da vidimo šta se krije iz ove kapice. Ova kapica je zapravo slatki medo. I za bebu Maxa sam mislila da je djevojčica, pa ipak bio dječak, tako da sad više ništa ne smijem reći. Otvorit ćemo ovu bebu i saznat ćemo ko je ona. I još malo. Da vidimo. 3, 4. Sad! Pa koliko je samo preslatka ova crvenokosa djevojčica. Ima i predivne smeđe oči i najduže trepavice od svih beba. A pogledajte njene simpatične kike. A da vidimo kako se ona zove. Zove se Iva. Evo kako je ovdje nacrtana. A piše da Iva obožava cvijeće i da još uvijek ne zna da priča nego guguće. A najviše me raduje da vidim kako joj stoji ova kapica. Pa pogledajte kako je simpatična. Ivu sam spustila pored njene prijateljice Jelene, a ona je jedina koja je dobila dvije bočice. Izgleda da baš voli papati. Sad imamo dvije djevojčice, a tri dječaka. Da vidimo koga ćemo dobiti. Taran taran! Odlično, dobili smo još jedne cool naočale kao kod Maxa i jednu preslatku žutu patkicu. A sada vidimo kako izgleda odjećica naše bebe. Možda to bude neki šareni kompleti. Idemo na 3, 4, sad! Dobili smo opet žutu majčicu. Izgleda da je to omiljena bebeća boja. Ali ova odjećica i dodaci mi uopšte ne pomažu da saznam da li je moja beba dječak ili djevojčica. Tako da ću morati otvoriti posljednju kuglicu. Šta vi mislite, da li je u pitanju dječak ili djevojčica? Ja mislim da je djevojčica. Kipa, uopšte nisam sigurna da li je ova beba dječkić ili djevojčica. Jedino što znam je da joj preslatko stoji ovaj grašak kao kapica. A ima i predivne zelene oči. A da vidimo da li će frizurica otkriti je li dječak ili djevojčica. Taran taran! Pa danas sam dobila još jednu djevojčicu sa kikama. A ono što je interesantno je da je njena kosica plava. Želite li znati kako se zove? Njeno ime je Sandra. A piše da Sandra obožava da hoda po vodi i da se satima divi ljepotama mora. Pa ko zna, možda zato uz nju uvijek ide i njena patkica. A mnogo je slatko stoje ove roze naočale. Spustit ćemo je pored Ive, možda postanu najbolje prijateljice. Sad imamo 3 djevojčice i 3 dječaka. A ja sam postao kralj graškolinaca, pogledajte moju krunu. Kralju graškolinaca, gdje je moja korpica? Sakrio sam posljednju mahunu za danas i za sebe. Hvala, baš me zanima da li je dječak ili djevojčica unutra, šta ti misliš? Ne znam, vidjet ćemo. Ne znam.
znam zbog čega, ali nešto mislim da se u posljednjem grašku krije dječak. Uskoro ćemo saznati da li je to tačno. Ali prvo da otkrijemo koja je bebina omiljena igračkica ili modni dodatak. Ko zna, možda je ovdje zeleni jednorog. Taran, taran. Pa ovo je ista kapica kao kod bebe Andreja, samo što je roza i ona mi se mnogo više sviđa. A tu je i plava zvečka. Sudeći po ovoj kapici, vjerovatno nam se u zadnjoj kuglici krije djevojčica. Do sad mi je najslađe odjelce koje je imao Karlo, zato što mnogo volim gegice. Možda dobijem još jednu. Nisam dobila gegicu, ali sam dobila preslatke roze pantalonice. Zatim crvene cipelice, narandžastu dudu i predivno tirkizno plavu flašicu. Pošto je kapica roza, a je odjelce roze, mora da je unutra zaista djevojčica. Sad ćemo vidjeti. I posljednje zrnce graška i klinac graškolinac je tu. Da vidimo ko je to. Ovo mora da je dječkić, a pogledajte kako ima smiješan razdjeljak. Ima krupne zelene oči, baš je simpatičan, a on se zove Marko. A Markova pjesmica glasi: ovaj malac samo se smije i kad ga nose i kad se od tate krije. Smijehom širi veselje svuda, a s kikirikima, slacem i džemom pravi kulinarska čuda, pa sve ove bebe vole jesti baš kao ti. A to vidiš. A sad ćemo obući Marka i pokazati vam cijelu ekipu beba. Marku preslatko stoji njegova roza kapica, ko kaže da dječacima mora biti omiljena plava boja. A evo kako izgleda sva ekipa na okupu, zar nisu premedeni? Eto ekipa, vidjeli ste kako smo proveli današnji dan i kako sam obradovao Zagu, a i sebe sa ovim makunama! Ove simpatične klince graškolince možete pronaći u Bosni, Srbiji, Hrvatskoj i Crnoj Gori, u većini prodavnica igračaka kao i hiper i supermarketima. A cilj je da ih sakupite sve i sjajno se zabavite. A najzanimljivije što ove bebice možete preslačiti, razmjenjivati im kapice i odjelca. Eto ekipa, vidjeli ste kako smo proveli današnji dan i kako se Zaga zabavila. A i kako se Filip zabavio sa svojom novom igricom. Da, morat ću naredati još makuna na svoj vozić. A ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Zdravo ekipa!